Ja sam Antonija Rusković-Radonić. Ovaj prostor je moj atelje koji je trebao biti više radni atelje, ali je ispo silom prilika jer su nas svi počeli posjećivati onako jedan prostor za svakakve stvari, gdje ja slikam, gdje imamo radionice te, radionice veza, radionice oslikavanja svile i gdje se uvijek ima lišća, hranu, bubice i proizvodi svile. Te pojavnosti što civilizacija donosi uopće ne stvaraju veliku promjenu koliko mene smeta i koliko u stvari primijetim tu promjenu, to je energiju, načinu života i načinu razmišljanja koja se onda odražava na prostor. Ja sam kod dijete živjela u gradu, moja škola je bila Miše Simoni do 8. razreda i onda sam prešla roditeljima u Čilipe. I sad Čilipi prije rata i Konavle i sad možda i nije toliko velika strašna razlika koliko se u gradu dogodio show program. U gradu je, jel tako, neprepoznatljiv grad. Rekao bi čovjek da nije prošlo 20, nego da je prošlo 120 godina. Turizam je sve devastirao. Sve one lijepe vrijednosti, sve onu površnost, odvratnu. Stranci postavljaju čudna pitanja. Mi kako imamo butigu u gradu, onda sam ja stalno na udaru s tim strancima i ne mogu se načuti da nas pita imamo li mi tu škole. To mi se dogodilo dva puta. To mi je strašno. A Konavle opet na drugi način. Prije 30 godina sve su te tete, sve su te stare žene šetale u konavoskim nošnjama. To je onako ljeti bilo divota viđe bijelih tih jedrlica, što bi stranci rekli u crkvama. Sad više toga nema i sad kako mene ta nošnja jako kopa i boli jer je smatram ono remek dijelom nošnja svih zato što je prešla iz dekorativnog u nešto sasvim drugo. Prvo nošnje koja ima jako malo, ženskoj nošnji pričam, jako malo utjecaja sa strane, nošnja koja je razvila likovni jezik, pogotovo konavoski vez, kad žena stavi taj vez na sebe, vi o njoj sve znate, je li udata, neudata, kreativna, siromašna, bogata. To je jedna osobna karta koja se razvila i sad ja gledam, događa se da nam to klizi iz ruku, da to nestaje, da je ono minimalan broj ljudi koji o tome išta znaju, a u isto vrijeme imate ogromnu količinu žena koja vezu i ne znaju što vezu i ne znaju što radu u stvari. Veziva ima po cijelome svijetu, jer nije to sve konavoski vez. Tako da su to meni neki strahovi strašni. Imam osjećaj da će nam se izgubiti ono nešto najdragocijenije, a nismo ni sami svjesni što nam je dragocijeno. A to se već u gradu dogodilo. Ja sam neki dan išla u našu butigu preko Prijekoga i nosila sam bursu stvari i jedan mi je mladić koji radi kao konobar u jednom od restorana, nemam pojma, rekao, gospođa, za Boga, ođe ljudi jedu. Ja sam rekla, mladiću, za Boga, ovo je ulica. Strašno. I sad, Stradon je ulica, je li? Bilo bi ljepše da šetaju nego da jedu na njemu. Naši doživljaj, ja to znam iz moje ove struke likovne, naši doživljaj nisu samo svjesni, nego su i nesvjesni. Strašno je važno da mladi ljudi i djeca šetaju po Stradunu, gore, dole, jer im se u njihovu podsvijest upisuje i arhitektura i ona cijela energija, sve to ulazi u podsvijest. On nikad neće znati da ga vi pitate, ne znate ni vi, na desnoj strani kad idete prema pilama koliko je prozora, 4 ili 3, a koliko na lijevoj. Nemate pojma, ali vaša podsvijest to sve pamti. I kad se to sve ukrca u podsvijest, ta jedna veličina, ljepota, što god hoćeš, nesvjesno čovjek lakše prihvaća sve bolje i sve ljepše i sve vrijednije. 100%. A Stradun koji je, on je prva točka 21.3. kad sunce probije ekvinoci, znači ravnodnevnica 21.3. kad jutarnje sunce iziđe preko Dubca, ja sam išla to čekat. Prva zraka sunca koja prođe cijeli Stradun, to mu je smjer. Znači on nije zadan na način da je on nasut kanal pa je dobio taj smjer. On je, mislim, i takav jedan, takvu jednu ulicu da mi napuštamo, a zbijamo se u nekakve ulice, pa mi sebi dižemo. Meni je to prestrašno. Ja kad dolazim iz Konavala u grad, ja dolazim kod svaki put na Svetoga Vlaha. Ja ga svaki put gledam, ja mu se svaki put klanjam, ignoriram ono što me smeta, jer taj grad je meni svetinja. To je takva čast biti na ovom području u ovo doba rođen, da je to ono, ja ne znam što sam ja prije radila, da sam to zaslužila.
I meni je to nevjerojatno. Ima gradova koji su bezlični, koji su neke čudne tvorevine koje su igrom slučaja. Ovaj grad je smišljen. On je živo biće koji svakim svojim dijelom udara kod ta cijelina. Mi to teško osjetimo kad hodamo, ali ide u podsvijest. Ako se vi okrenete u povijest, Dubrovnik je trebao konavle pelješati svu tu zemlju koju je oko sebe okupio. Evo, 17. stoljeće, 18. stoljeće u Dubrovniku imate ženu dubrovačku koja prevodi molitvenike s latinskog, koja ima petero djece, a kojom se dogodi da izgubi jedno dijete, to je strašna tragedija u kući, najveći obred je obred krštenja, to su važne stvari. U isto vrijeme imate ženu konavoku koja se stima manje od krave. Znači, to takvo prirodno okruženje nije ravnopravno i neće ni danas biti, nije nikad bilo, ali mi služimo ovamo da bi bili jedna tampon zona onda u prošlosti, da bi ono ostalo očuvano, da bi se hranilo ono tamo u sredini najljepše i mi svi na neki način radimo, jel' tako? I tako bi i danas to trebalo biti, samo u potpuno drugim uvjetima, jer su drugi uvjeti naravno. Sveli smo se strašno svi skupa, u svim strukama, u cijelom društvu, Hrvatskoj, hoćete li nas, je onako jedan jako veliki omjer tame i svjetla, materializma i onoga duhovnog. Mamo što je da to nikad tako nije bilo, strašno, strašno, strašno. I te prividne, plitke stvari su preuzele, ali one su lako promjenljive. Ako vi imate ljude koji drugčije gledaju, ali gledam kroz školu, imam njih kroz školu i kroz vrtište idu, na njima malima se ništa ne radi da bi oni za 10 godina drugčije gledali. Kad bi oni mali imali usađene vrijednosti, oni za 20 godina ko novi glasači mijenjaju svijet, čovječ. Ali ovo društvo s ovakvim teškim primitivizmom, rekao je Ivan Pavao pokojni, da je najtotalitarnije društvo potrošačko društvo, a mi danas djecu u školama odgojamo tako. Ne odgojamo ih protiv toga. I sad što od njega očekivati? Šeta po sredunu za 10 godina. Kad su njegovi prioriteti potpuno nekakvi drugi koji su u korist onoga svega. Mislim, vrlo jednostavno. Ne može se nasilu uvesti šetanje na sredinu, nego se djecu bi trebalo kroz školu i kroz vrtiće uči nekim vrijednostima koje su njima bliske. Oni to bolje osjećaju nego reklamu za nekakav, da ne izgovaram, proizvod koji će oni sutra kupiti. A mi smo se, generacije moje i ove starije su se to odgajalo se s babama, doma se odgajalo drugčije, ja mislim. Puno su druge su nekakve vrijednosti bile napred. Ja ratujem jer moja djeca nisu u istoj poziciji koji druga djeca. Većina djece ima drugčiji život nego moja djeca i moja djeca su frustrirana. Ali ja vjerujem da će suma sumarum za njih to bi bolje. Nema se drugčije boriti. Sad donijeti uredbu da moramo šetati po sredunu. Ako nema ko šeta po sredunu, ko to ne voli, daj Bože da zavolu. Stalno su nekakvi strahovi, ovdje će se doseliti nekakvi drugi ljudi. To se non stop u konavlima priča. Kao naši ljudi, ovdje naša djeca koja su malo nešto više bi htjela od života, ne znam što je to više, to ne razumijem, to tako roditelji govoru, će poći negdje drugo živjet, a mi ćemo ove naše domovine prodati nekakvim strancima koji će tu živjet, pa će oni tu dolaziti odmarat, a njima na uslugu će doći jedan drugi narod, uvijek se misli na neki primitivniji pod navodnike, tako mi razmišljamo, mi ponižavamo jedne druge kad se klasificiramo, onda će ti primitivniji tu se naseliti, a oni će možda imati drugu vjeru ili će biti drugčiji, pa to će biti katastrofa za konavle. To za konavle nije problem. Za konavle je problem to što se mi ne odgojamo ko konavljeni. To je meni osnovni problem. Što u stvari od 100% žena koje vezu, 80% žena konta što veze, od ovih ljudi koji rade vino, da ikome rećete da napravi 2 litre vina, ne bi ga napravio zato što se vino radi. Kako bi vam rekla, izgubila se ta bit. Sve smo nekako sveli na nekakav drugi život i onda govorimo ne isplati se, ne može se, ovo ono. I normalno da stvaraš prostor za nekoga kome se isplati nešto drugo na onte. Isplati se jer se isplati, ne radi para, nego se isplati radi nekakvog dostojanstva što neđe živiš. A onda to na kraju donese svoje.
A mi smo, nažalost, prelijepi, jel da, cijeli grad i sve ovo okolo, ne, mislim, sveći ja već koni, svi koji nisu niđe bili. Mi smo najljepši grad na svijetu i mi smo sve najljepše. Ali ništa od toga ako mi to ne slavimo svaki dan. A slavimo tako što živimo u skladu s tim. Budućnost uvijek svijetla, jer ako na bilo koji način se bojimo i mislimo da će biti loše, mi smo još jedna ona kap što se zlu prikopčava. A svaka dobra kap požar gasi. Treba vjerovati svom snagom da će biti dobro, to je velika pomoć onome gore koji se trudi, a mi ga ne obadamo. 100%.